Znate li kako zaštititi vaš dizajn? Gdje ga želite zaštititi? Na koje se proizvode odnosi vaš dizajn? Dobar dan, želim registrirati dizajn. Što moram napraviti? Kako bi zaštitili vaš dizajn? Kao prvo, on mora biti nov i imati individualni karakter. Kao drugo, ako želite, možete pretražiti nacionalnu bazu podataka ili, na primjer, bazu podataka Design View, gdje možete naći ranije registrirane i objavljene nacionalne i međunarodne dizajne te dizajne zajednice. Takvi ranije registrirani i objavljeni dizajni mogu utjecati na novost i individualni karakter vaših dizajna. Kao treće, zapamtite da zaštita vašeg dizajna vrijedi samo na teritoriju zemlje ili regije gdje je vaš dizajn registriran. Što trebamo učiniti sljedeće? U Europskoj uniji postoje neregistrirana prava dizajna i registrirana prava dizajna. Neregistrirano pravo štiti vaš dizajn samo u slučaju kada ga netko kopira. Takvo pravo vrijedi 3 godine od datuma prvog otkrivanja dizajna javnosti u Europskoj uniji. Kako biste dokazali otkrivanje dizajna, trebali biste čuvati dokumentaciju kojom možete dokazati otkrivanje dizajna. Pri tome se pobrinite da svi dokumenti sadrže datum. Želite li registrirati vaš dizajn? Možete podnijeti prijavu za registraciju. To možete učiniti online putem sustava e-prijava, koji je dostupan na našim web stranicama, ili to možete učiniti u papirnatom obliku, tako da popunite i ispišete obrasce koji se nalaze na našim web stranicama i dostavite ih zavodu. Prijava dizajna može sadržavati jedan ili više dizajna. Dizajni u višestrukoj prijavi moraju pripadati istom razredu Lokanske klasifikacije. Svaki dizajn u višestrukoj prijavi nakon registracije dobiva zaseban registracijski broj. Koje informacije prijava treba sadržavati? Trebat će vam vaše ime, adresa i podaci za kontakt. Prikaz vašeg dizajna koji jasno prikazuje ono što želite zaštititi. Dizajn možete prikazati fotografijama ili crtežima s neutralnom pozadinom. Naznaka proizvoda na koji se dizajn odnosi. Trebam li kao podnositelja prijave navesti svoje ime ili ime svoje tvrtke? Možete podnijeti prijavu u svoje ime ili u ime tvrtke. Imajte na umu da će dizajn biti registriran na ime podnositelja. Trebam li pravnog zastupnika? Za podnošenje prijave nije potrebno imati pravnog zastupnika. Odlučite li angažirati zastupnika, bitno je da to bude stručnjak kvalificiran za zastupanje u postupcima registracije dizajna u skladu s važećim propisima. Zavod ne može davati preporuke u pogledu izbora zastupnika. Gdje mogu naći klasifikaciju naznaka proizvoda? Kako bi odredili naznaku proizvoda na koju se odnosi vaš dizajn, možete provjeriti popis proizvoda Lokanske klasifikacije na našoj web stranici ili pretražiti Design Class bazu podataka. Koliko dugo traje zaštita? Zaštita registriranog dizajna traje maksimalno 25 godina. Odnosno, nakon registracije, prvotno razdoblje zaštite traje 5 godina. Zaštita dizajna potom može biti produžena za sljedeće razdoblje od 5 godina do maksimalnih 25 godina. Koliko dugo traje postupak registracije dizajna? Zavod vašu prijavu mora ispitati. Registrirani dizajn će zatim biti objavljen u Hrvatskom glasniku intelektualnog vlasništva. Pri podnošenju prijave možete zatražiti odgodu objave registracije dizajna. Drugim riječima, objava vašeg registriranog dizajna može biti odgođena do 12 mjeseci. Time, dok još izgled vašeg dizajna nije objavljen, te su svi detalji tajni, dobivate dodatno vrijeme da kontaktirate proizvođače ili investitore. Dizajn, jednom registriran, zaštićen je od datuma podnošenja prijave. Možda će se postupak ispitivanja prijave vašeg dizajna produžiti, ako će biti potrebno uređivati prijavu. Koliki su troškovi? Za podnošenje prijave za registraciju jednog dizajna potrebno je uplatiti propisane troškove. U slučaju višestruke prijave, troškovi se uvećavaju za svaki dodatni dizajn u prijavi. Udovolji li vaš dizajn propisanim uvjetima za registraciju, morate uplatiti naknadu troškova za 5-godišnje održavanje dizajna. U slučaju višestruke prijave, troškovi se uvećavaju za svaki dodatni dizajn u prijavi.
Želite li produžiti vaš dizajn? Morate uplatiti troškove za produženje. Za informacije o propisanim troškovima za prijavu i održavanje dizajna i o načinu plaćanja, posjetite našu web stranicu. U pravilu, nije moguće dobiti povrat troškova. Pripazite na lažne pozive na uplatu troškova. Imate li nedoumica o pozivima na uplatu, obratite se zavodu. Mislite li da je potrebno registrirati dizajn? Ne trebate registrirati vaš dizajn, ali ako ga registrirate, stječete isključiva prava na njega, kao i pravo na prodaju ili licenciranje drugima. Registracijom dizajna pokazujete da ste poduzeli korake u zaštiti vaših prava intelektualnog vlasništva. Upamtite, osmislite novi dizajn koji ima individualan karakter. Odredite naznake proizvoda. Odlučite gdje ga želite registrirati. Podnesite prijavu za registraciju dizajna. Platite propisane troškove. Trebate li još informacija? Posjetite našu web stranicu.